budućnosti. Mislim da ova ekipa nije pokazala sve što može i dobro je da nije pokazala sve što može, jer ima ogroman potencijal, ogroman prostor za napredak i siguran se da će u narednim utakmicama biti sve bolje i bolje. Ovo je najpravije što može biti. Pravijeg od ovoga nema. Ali od ekipe koja u prvaznom roku koja se ostala u baražu i polje 15 igrača. Ostanu samo tri koja su dva i jedan treći koji su igrali povremeno i dođu samo 3-0, pa što očekivati. Tako da je ovo izdanje onako kako jeste.